Slike Milutina Obradovića ispunjene su životnom snagom i strašću, spajaju boje i osjećanja, magično i iracionalno, svijet jave i snoviđenja. Protkane su najdubljim slikarovim emocionalnim stanjima i, kako kaže, most su dviju obala njegove životne zrelosti i vješto pobjeglog djetinjstva. Običan maletski san, želja mog djetinjstva, želja mojih snova, mojeg nekog budućeg vremena, izgleda to buduće došlo sada i onda neka ovo bude samo jedna otvorena vrata mojoj umjetnosti i mom stvaralaštvu za neku novu budućnost koja će dobiti sigurno neki novi naslov i neko novo ime. Umjetnik iskazuje sklonost ka pripovijedanju u slici. U njegovoj narativnoj višeslojnosti čita se balansiranje između složenih psiholoških paradigmi i nostalgične jednostavnosti djetinjstva. Siromašan je čovjek koji se odrekne djetinjstva. Njegova ozbiljnost ne stoji u svojoj svježini fino. Čovjek koji ima djetinjstvo u sebi, on stoji u punom svom obliku, u punoj svojoj formi, pa makar bio najstrožiji policajac grada ili najstrožiji sudija u sudu, ili bio i sam dželat, ukoliko ima djetinjstvo, ima i dozu savjesti i još uvijek se graniči sa onim dodirom i drži za ruku sa onim što se zove čovjek. Izložba je otvorena do 29. novembra.